Ovo su najpopularnije registarske oznake u Hrvatskoj. Putovat će diljem Hrvatske, a najmanje Daruvarom. Grad s nešto manje od 12.000 stanovnika prema zadnjim podacima MUP-a ima registriranih više od 9.000 vozila. Posljednjih godina u Daruvaru pravne osobe najviše su registrirale osobne automobile. Pravne osobe u Daruvaru 2011. imale su registrirano 597 osobnih vozila. 4 godine kasnije taj broj se povećao na 2355 vozila. Razlog tome je gotovo 800 kuna jeftinija registracija. Daruvarčani negoduju. Nije u redu, to sigurno da nije, jer dolaze iz Dubrovnika, dolaze iz Zagreba. Slična priča i kod teretnih vozila. U 2011. pravne osobe u Daruvaru registrirale su 432 teretna vozila. Svega 4 godine poslije taj broj je skočio na 1730 registriranih vozila. Pri registraciji, na primjer, teretnog vozila u Daruvaru poslodavcima u džepu ostaje i do 2000 kuna po vozilu. Razlog toliko jeftinije registracije leži u činjenici da Daruvar spada u prometno najmanje rizična mjesta u Republici Hrvatskoj. Gradonačelnik je svjestan da mnogi iskorištavaju njegov grad. Jednostavno samim građanima i svima nama na području registarske oznake da povećati to osnovno osiguranje. MUP je također svjestan problema. Ministarstvo, iako svjesno navedenog problema, nije u mogućnosti putem eventualnih izmjena određenih propisa koji se odnose na registraciju vozila riješiti navedeno pitanje na način koji bi doveo do uspostavljanja nekog pravednijeg načina izračuna cijene osiguranja. Profesor Dadić zauzima se za novu politiku autoosiguranja. Da bude jedna zona, onda je sve ravnopravno, sve jednostavno, nema ovih, da tako kažem, fiktivnih, virtuelnih registracija. Osiguravajuće kuće za ovaj prijedlog ne žele ni čuti. Dok je MUP nemoćan, osim stanovnika Daruvara, na gubitku je i država. U njenu blagajnu se zbog ove legalne snalažljivosti tvrtki manje uplati i do pola milijuna kuna na godinu.